Skoro dva mjeseca su štrajkali i sad je svemu došao kraj. Sudski službenici i namještenici postigli su dogovor s vladom. 12% veće plaće za one s koeficijentima do 2,30, točnije u prosjeku oko 70 eura povišice. Svoj amen dala je vlada nakon čega je potpisan sporazum Ministarstva pravosuđa i sindikata. Pa evo, u krajnjem cilju mi smo zadovoljni što je nakon dugih 8 tjedana stigla ponuda, ona je takva kakva je, ne možemo reći da smo u potpunosti zadovoljni njome, ali znamo da je ovo tek prva stepenica prema našem krajnjem cilju. Vijest o kraju štrajka stigla je u srijedu u popodnevnim satima. Nije dugo trebalo da se pokrene priča o podjelama unutar sindikata, jer uvjeti koje je vlada predložila prihvaćeni su tek blagom većinom. Od 47 podružnica, njih 25 bilo je za dogovor. Pa kod svake odluke, pa tako i kod ove, ne mogu biti zadovoljene obje strane. Što se tiče podružnice u Dubrovniku, nema nikakvih raskola. Mi smo i dalje zajedno, i dalje idemo prema tom većem cilju koji nas tek čeka i mogu reći evo da naša podružnica od jutra zbroji čak 2 člana više. O raskolu se govorilo i prije 10 dana kad su iz sindikata poručili kako će se baviti samo nužnim predmetima, želeći tako dokazati svoju ozbiljnost. Manji dio zaposlenika na razini Hrvatske već je tad odustao od štrajka jer je ministar zaprijetio da im se neće plaćati dodaci, no u konačnici je zbog postignutog dogovora od toga odustao. A kako bi postigli željeno 30. lipnja održan je i prosvjed na kojem su službenici i namještenici resornom ministru Malenici poslali znakovite poruke. Moj prijatelj Šime pita me, Antone, kako ti od mjeseca do mjesec živiš od tih 600 eura? A ja kažem, a Šime moj, a živim ki pas, i pas bolje živi nego ja. I središnjica sindikata tvrde kako su štrajkom pokazali solidarnost, zajedništvo i upornost, no ono što će im sada trebati svakako je volja za radom jer ih čeka dosta posla. S radom počinjemo od sutra, a što se tiče posla, njega ima jako puno, dosta zaostataka, ali evo nadamo se da ćemo i to zajedničkim snagama riješiti u što kraćem roku. Sindikalna povjerenica zahvalila se svima od medija preko odvjetnika i sudaca pa do građana i to na strpljenju zbog odgode predmeta uslijed štrajka. Kraj je ovo jednog znakovitog razdoblja koje je Hrvatskoj donijelo najduži štrajk u povijesti, no kraj obustave rada obilježen je obećanjima koja bi se trebala ostvariti početkom sljedeće godine. Ukoliko se to nekim slučajem ne ostvari, pitanje je kakve će biti posljedice.